duboke rane. Ja sam vaša bezgrešna majka, ja sam tješiteljica žalosni. Toliko patnje nalaziš o sine na ovom svom putu. Dok sa svih strana primaš tako ljubazan odgovor na moj poziv od strane mojih svećenika, a naročito od strane tolikih vjernika, vidiš posuda duboke rane i tešku bol, koji su znakovi zlih vremena u kojima živite pate oni koji odbacuju Boga i hodaju stazom praznog i očajnog života. Pate maleni koji se otvaraju životu u svijetu koji je postao beskajna pustinja ljubavi. Pate mladi kojima se nude tolika iskustva zla i koji su izdani sve većim širenjem nečistoće i droge. Pate odrasli radi raskola koji je ušao u obitelj i radi strašne rane razvoda braka pate stari koji su prepušteni sebi samima i koji se osjećaju kao nepodnošljiv teret. Vaši dani kazne koje živite obilježeni su dubokom patnjom. Ne klonite duhom. Uđite u zakon mog bezgješnog srca. Pustite da vas vodi moje svjetlo koje će sjati sve jače, jer su ovo moja vremena. Ja sam rosa na svakoj vašoj rani. Ja sam utjeha za svaku vašu bolu. Ja sam vaša nježna majka koja vam je blizu da bi vas vodila gospodinu spasa i radosti.